أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sva hvala, zahvala, veličina i moć pripadaju samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vježbaju kako da ostvare ugled na oba svijeta. Nemamo riječi kojima bi se Allahu mogli zahvaliti na blagodatima koje koristimo svakog trenutka. Ali gospodari svoje milosti šalje neopisive blagodati kroz svoje propise kojih, ako ih se budemo držali, najbrže ćemo ostvariti ugled o kojem smo malo prije pričali. Među neopisivim blagodatima koje gospodar daje robovima svojim jeste upravo mjesec Ramazan u kojem se nalazimo. Mjesec Ramazan, o tome uvijek govorimo i uvijek nam fale riječi kojima bi opisali tu čast, tu plemenitost koju on sa sobom donosi. Gospodar iz ljubavi svoje prema robovima daje razne prilike kojima mogu da ostvare smisao života. Mnoge stvari je ostavio u tajnosti, ne bi li probudio kod robova interesovanje da tragaju što ozbiljnije kako bi to otkrili i sa tim živjeli. Među tim stvarima koje su ostavljene u tajnosti jeste i noć Kadra. Velika, blaga noć koja je određena u mjesecu Ramazanu. Ta velika noć, o njoj su neispisane knjige koliko ona u sebi sadrži blagodat i beriket. Dovoljno je samo da kažemo riječi gospodara u kojima on spominje vrijednost ove noći. Kako gospodar kaže, stajud billah, lejletul kadri hajrun min elfi šehr. Noć Kadra, ona je bolja od 1000 mjeseci. Od prilike kada bi 80 godina čovjek proveo u ibadetu, moleći gospodara svoga, samo za jednu noć, samo za jedan dan, dakle u mjesecu Ramazana, kada je provede onako kako je opisano u praksi Božjeg poslanika, čineći ibadet, veličajući gospodara i analizirajući svoje ponašanje kako bi bio što bolji prema svima. Ta noć, većina komentatora Kur'ana kažu i time se slažu da se ona nalazi upravo u mjesecu Ramazanu, konkretno u zadnjih 10 noći Ramazana na osnovu hadisa Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je jednom prilikom rekao tražite je u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Jednom prilikom vidio je ashabe kako iščekuju, a još nije nastupila trećina Ramazana, kako očekuju da dožive tu noć. Božji poslanik njima kaže: a šta to čekate? Kažu, očekujemo da ostvarimo, da dočekamo noć Kadra. A njima Božji poslanik kaže, a šta ste do sada radili? Ovim riječima je Božji poslanik ukazao da ta noć kola tokom mjeseca Ramazana, čak po predajama nekih ashaba, spominje se da ona zna da se ostvari i da bude čak i mimo Ramazana. Zašto je ta noć toliko vrijedna? Zato je što je to noć za koju gospodar kaže inna enzelnahu fi lejletil qadr. Mi smo spustili Kur'an, objavili Kur'an u noći Kadra. Dakle, ova noć Kadra ima tu vrijednost zato što je u njoj spušten Kur'an.
spušten lik cijelom čovečanstvu, spušteno rješenje svim ljudima za sve probleme. Dakle, ova noć je dobila tu čast samo zbog noći Kur'ana, zbog knjige koja je došla kao vodilja svim ljudima. Mnogi komentatori, kada analiziraju ovu noć i o vrijednosti te noći, oni spominju da je treba provoditi upravo u ibadetu, čineći ibadet Allahu Đalešanuhu, veličati Allaha i analizirati svoj stav kako bi bio najbolji u svojoj svakodnevnici. Jer od te noći zavisi njegov kompletan život. U toj noći se spominje također da se određuju i sudbine ljudi. Zato vjernici u tu noć provode tražeći oprost od gospodara za svoje grijehe kako bi doživjeli briket te noći. Hazreti Aisha radijallahu anha pitala je Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem kako da provedem tu noć, šta trebam da učim. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem njoj je rekao da treba da uči sljedeće riječi. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afuva fa'fu anni. Gospodaru moj, ti si onaj koji puno praštaš i voliš da praštaš, pa te molim, oprosti me. Iz ove dove vidimo da je ta noć toliko bitna za svakog vjernika gdje mu se omogućava da on pronađe suštinu svoga ponašanja, da pronađe svoju originalnost. Zato postoje i druga tumačenja koja su vezana za ovu noć. Između ostalog, sama riječ kadr znači stepen, znači i nivo, znači i stanje u kojem je čovjek određeno, u kojem je čovjeku određeno to što on jest. Dokaz za to, gospodar kaže u ajetu ثُمَّ جِئْتَ عَلَىٰ قَدْرٍ يَا مُوسَىٰ, kada govori o dolasku Musa a.s. na mjesto gdje je trebao doći, kaže gospodar, došao si o Musa, prevedeno je na određeno mjesto, na pravo mjesto. A inače, analizirajući ovu riječ kadr ovdje, ovo značenje ide i ovako. Došao si na stepen u kojem si stvoren, u kojem se očekuje da ostvariš taj stepen. Dakle, ti si sada došao upravo na taj stepen koji se od tebe traži. Ova noć, dakle kadr, to je prilika da mi svi dođemo do svoje originalnosti, do onoga što gospodar traži od nas. Ako mi to ne ostvarimo, onda ćemo biti izgubljeni, onda ćemo biti oni koji neće ljudi razumijevati, oni koji ne znaju kako provode svoj život. Ova noć kadra, to je također noć kojom je gospodar omogućio svakom čovjeku da otkrije upravo tu blagodat njegove originalnosti. Zato što je on izdigao, zapravo kao što je izdigao, iznad svakog dana izdigao je na poseban stepen dan džume. Zato je to poseban dan, Mubarek dan. Izdigao je brdo Arefat na posebno mjesto, zato što i među brdima treba da bude nešto što je uzdignuto, nešto što je na posebnom mjestu. Među noćima uzdigao je također ovu noć kojom se omogućava čovjeku da se izdigne iz svakodnevnice, izgubljenosti, iz svakodnevnosti neizvjesnosti, iz svakodnevnice nezadovoljstva, praznine, dosade. Zato je Ramazan prilika najljepša, a pogotovo ova noć, noć kadra koju ćemo svi zajedno provesti na način koji je opisan u praksi Božjeg poslanika i da u njoj molimo gospodara da nam dade da budemo onakvi kakve on želi, kako bi time ostvarili misiju i ulogu zbog koje smo ovdje.
ja koristim priliku da zamolim Allaha Đelešanuhu da nam omogući da ostvarimo ovu noć, da ostvarimo svoju originalnost kako bi ispunili zadaću kojom smo na ovom svijetu. Koristim priliku također da vam od srca čestitam ovu Mubarek noć i provedimo je sa Allahom, provedimo je originalno na način s kojim je On zadovoljan. Molim gospodara da nam pomogne u svemu tome. Amin, ya rabbal alamin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.